U ovoj epizodi Našim krajem za vas smo pripremili sljedeće teme. U sklopu projekta koji je pokrenula Mljekarsko-stočarska zadruga Proizvodi sa sela, na tržnici Jarun pušten je u rad treći po redu mljekomat OPG-a Hrust. Vijećnici postavili brojna pitanja na aktualnom satu sjednice Zagrebačke županije, a aktivni su bili i oni iz našeg kraja. Saznajte tko su ovogodišnji dobitnici priznanja motociklističke zajednice Zagrebačke županije. Mljekarsko-stočarska zadruga Proizvodi sa sela na tržnici Jarun pustila je u rad novi mljekomat farme muznih krava OPG-a Andrej Hrust iz Marije Gorice. Na ovakav vid direktne prodaje potaknula ih je niska otkupna cijena mlijeka. Na prvom mjestu nam znači opstanak, jer smo na neki način prisiljeni da prodamo, da se snalazimo, da bi prodali svoje količine mlijeka, jer je nažalost došlo takvo vrijeme da otkupna cijena koju nudi industrija jednostavno neprihvatljiva za naše uvjete proizvodnje. Pa evo, naš projekt koji smo složili da sve mlijeko koje naši proizvođači proizvode na farmama direktno prodamo putem ovog projekta mljekomata, odnosno prerade i prodaju sira, ide svojim tokom i jednom dobrom dinamikom. Mogu reći da sam presretna. Evo, to je još jedan u nizu mljekomat koji otvara do moj mještan iz Marije Gorice, to jest obitelj Hrust, i dat ćemo im svu moguću podršku i što se tiče financijski i moralno je bilo na koji način, gdje ćemo im moći, tu ćemo im pomagati, jer to nam je prioritet i mislim da konačno smo se pomakli s mrtve točke, pogotovo što smo i na nivou Zaprešića osnovali i zadrugu. Mljekomat obitelji Hrust treći je njihov, a 12. sveukupno koji je postavila Mljekarsko-stočarska zadruga Proizvodi sa sela, u čemu im uvelike pomaže Zagrebačka županija. Znači, prvo smo otvorili u Ganicama, onda na Prečkom, gdje nas je u velikoj mjeri podržala Zagrebačka županija, i isto tako se nadamo da će nas još i u ovom dijelu pratiti da završimo tu konstrukciju i da uspijemo prodati sve mlijeko na svojim mljekomatima. Ovo je 12. mljekomat koji otvaramo danas, 9. u gradu Zagrebu, 3. od obitelji Hrust. Vjerujemo da će oni sa ovim i 3. mljekomatom svoju dnevnu proizvodnju, koja je negdje optimalna oko 500 litara mlijeka, uspjeti plasirati, jer se pokazalo da imamo odličnu kvalitetu ovog ekstra djevičanskog mlijeka i da su kupci zadovoljni. Zadruga je s radom krenula prije nešto više od godine dana, sluteći da će ulaskom u Europsku uniju otkupna cijena mlijeka drastično pasti. Mi smo na pravo vrijeme krenuli, smo velim 2 godine pripremali taj projekt, znali smo da će doći do još ovog drastičnijeg pada mlijeka čim se otvore granice za uvoz mlijeka i čim se ukinu one kvote, evo to se sada pokazalo. Mi imamo sve veću potražnju od naših kupaca, ne samo za mlijekom, nego za mliječnim prerađevinama, za jogurtima, za svježim sirom, vrhnjim kuhanim sirevima, i zato radimo sada na unapređenju i dizanju na višu razinu naših mini sirana, tako da mogu raditi na ovom svijetu, da možemo dignuti kapacitet. Kroz 1-2 mjeseca imat ćemo kapacitet prerade preko 3000 litara mlijeka dnevno u sve vrste sireva i jogurta. Kroz ovih godinu dana rada već su stvoreni kontakti koji će im uvelike olakšati direktnu prodaju mlijeka i drugih proizvoda iz njihovog širokog asortimana. Sada već imamo i određene kontakte, ozbiljne kontakte i razgovore sa određenim manjim ovim pekarskim lancima i manjim trgovinama koji su interesirani da naše proizvode imaju na svojim policama. Ja vjerujem da ćemo kroz par mjeseci uspjeti i to realizirati. I naravno, ozbiljne razgovore imamo i sa hotelima na moru za vrijeme ljetne sezone, da s tim našim proizvodima dođemo i dole. Mi proizvodimo, znači već tradicionalno se naša obitelj bavi s proizvodnjom i sira i vrhnja i različitih kulinarskih proizvoda. Imamo, znači, u mljekomatima u Prečkom i u Ganicama već imamo i sir i vrhnje. Ali evo, za sad ćemo tu krenuti samo sa mlijekom dok se to sve skupa malo uhoda. A kasnije nam je isto tako plan, znači, nastaviti sa sir, vrhnje i to sve obogatiti ponudu s tim. Na imanju obitelji Hrust ovim poslom bave se od pamtivijeka. Još od naših djedova i pradjedova, od uvijek, znači još od kad moj tata pamti, smo se bavili stočarstvom. Ali kako su se vremena mijenjala, tako smo se mi prilagođavali na neke, znači, sitnije. Evo kako danas smo došli na to da od prodaje mlijeka industriji smo prisiljeni prodati mlijeko na mljekomatima i opet ući u neke druge vode, znači baviti se još osim proizvodnje mlijeka,
i prodajom. Znači to je još jedan dodatni, kako bi rekao, posao i opterećenje za gospodarstvo. Projekti zadruge Proizvodi sa sela bitni su i zato što dovode do otvaranja novih radnih mjesta. Pa evo, mi smo otvorili do sada sa ovim projektom 8 radnih mjesta i još 2 nova će uskoro biti. Zahvaljujem našim kupcima, jer evo, kupovanjem naših proizvoda pokrenuo se lanac investicija, pokrenuo se lanac i novog zapošljavanja, i što nas veseli. Planovi su, znači, nastaviti tako, prvo treba ovaj projekt završiti i opstati, a onda imamo planove čak i proširenja, ako bude sve to tako kako si mi planiramo, naravno. A ima, mladih ljudi ima u Mariji Gorici, doista su se pokrenuli. Gledajte, treba im još puno pomoći, a pogotovo ova teška vremena, znate, svi bi na neki lakši način živjeli, znamo da se teško od poljoprivrede živi, ali mislim da smo konačno shvatili da nam zemlja i poljoprivreda može omogućiti normalan život. Ovo je najnoviji uspjeh zadruge Proizvodi sa sela, koju čine 10 proizvođača svježeg mlijeka iz Krapinsko-zagorske županije, Zagrebačke županije i grada Zagreba, koji pružaju nadu u opstojnost mljekara ovoga područja. Održana je 15. sjednica Zagrebačke županije, na kojoj su predočena i prihvaćena izvješća o reviziji i radu, dok su na aktualnom satu vijećnici bili prepuni pitanja za županijske oce. Puno riječi posvećeno je prometnoj infrastrukturi, a sam župan smatra da su županijske uprave za ceste trenutno u nezavidnoj situaciji. Koliko imam informacija, čak i pravilnik o plaćanju te naknade pri registraciji motornih priključnih vozila koje je treba stupiti na snagu sa 1.1.2016. godine, a on je opet bio sročen na način da se ta naknada u odnosu na postojeće stanje smanji još za 100 milijuna kuna, jasno za sve ŽUC-eve u Republici Hrvatskoj, što bi značilo da izvori prihoda ŽUC-eva su izuzetno niski, izuzetno mali i da sa tim izvorima nisu u stanju, osim redovnog održavanja eventualno zimske službe, nešto učiniti. Područja u županiji pogođena poplavama stvorila su štetu od 48 milijuna kuna, za koje od vlade nisu dobili nikakva sredstva za sanaciju. U idućoj godini puno više pomoći očekuju od Hrvatskih voda. Da smo mi kao županija nalazimo u visokom stupnju ugroze od poplava, od Brdovca, Svete Nedelje, Samobora, Zapršića, Orla, Velike Gorice, Ivanišgrada i naravno Rugvice. Ali da ja sad ne bih govorio brojke, s obzirom da su dio projekata već realiziran, dio projekata je nevjerojatno, nego je u planu da se krene raditi sa 2016. ovom godinom i dio projekata je u izradi projektne dokumentacije. Ono što je činjenica da je župan u više navrata tražio i tu smo dobili suradnju Hrvatskih voda i na tome ćemo inzistirati i kao stožer i kao županija da se ti projekti realiziraju, jer vidite, padnu dvije kiše, mi smo na terenu, a jednostavno nemamo toliko novaca da bi trošili i novce i energiju na nešto, a znamo da su Hrvatske vode po zakonu dužne za obranu poplava na našem području. Duhove je ovih dana uzburkalo novo najavljeno smanjenje otkupne cijene mlijeka, pa je vijećnike zanimalo koliko sredstava je županija osigurala za svoje mljekare i poljoprivrednike. Iznos koji smo u proračunu osigurali radi se oko 6 milijuna i 80 tisuća kuna. Namijenjen je za sve što se odnosi na podizanje od nasada vinograda, voćarstva, zatim za opremanje naših farmi, zatim za opremanje i preradu proizvoda biljnog porijekla, životinjskog porijekla, odnosno i korak dalje za razvoj nepoljoprivrednih djelatnosti koje su u funkciji stvaranja dohotka poljoprivrednim gospodarstvima, od seoskog turizma do opremanja objekta koji su namijenjeni izravnoj prodaji. Vijećnike je zanimalo i kad će se raspisati natječaj za prijavu projekata javnih potreba u kulturi i koliko sredstava će biti na raspolaganju. Danas pa u idućih 30 dana na mrežnim stranicama Zagrebačke županije je tekst javnog poziva zajedno sa svim pripadajućim obrascima, pa ovom prilikom
pozivam sve naše udruge, pravne osobe i ustanove u kulturi da se jave na taj natječaj, dostave svoje projekte, a onda će nakon tog roka od 30 dana se donijeti odluka. I samo bih želio napomenuti da ukupan iznos u proračunu osiguran za javne potrebe u kulturi iznosi 4 milijuna i 250 tisuća kuna. Prepuni pitanja bili su i vijećnici Zagrebačke županije iz našeg kraja. Stjepana Jagušta iz Jakovljanskog HSS-a zanimalo je kada će se ispraviti nepravda iz 1992. godine, kada je dio koji po svim katastarskim papirima spada pod Kraljev Vrh i općinu Jakovlje pripao općini Donja Stubica. Znači, kompletno fakultetsko dobro vam je u, sad je u Krapinsko-Zagorskoj, a po katastarskoj općini Kraljev Vrh trebalo bi znači pripasti Zagrebačkoj županiji, odnosno općini Jakovlje. I radi se ne o nekoliko metara, nego se radi preko 500 hektara je tu što livada, što šuma, što svih ostalih kultura. Ono što će trebati ili što bi trebala donijeti županijska skupština, to je određenu suglasnost da se slaže sa ovakvim izmjenama, odnosno zahtjevom koji bi dali, da to jednostavno onda stavimo u proceduru. Očito to ne može biti riješeno vjerojatno za mjesec ili dva, ali siguran sam ako krene u proceduru da ćemo doći do rješenja. Ono što bi trebalo biti i što je zakonska podloga i osnova, da se na taj način formiraju granice općina, odnosno granice dviju županija. Načelnica Marije Gorice postavila je pitanje o mogućnostima liječenja stanovnika Zagrebačke županije u specijalnoj bolnici Naftalan. Da li će se u 2016. godini stanovnicima županije moći liječiti u specijalnoj bolnici Naftalan u sufinanciranje županijskog proračuna? Ako da, o kojima se programima liječenja radi? I ove godine kao i prethodnih godina, dakle, radimo program liječenja u dijelu nadstandarda što nam omogućava Zakon o zdravstvenoj zaštiti u suradnji sa našom specijalnom bolnicom Naftalani i predviđena su, dakle, liječenje nadalje za psorijazu. Kad kažem psorijazu, onda kažem za one, dakle, bolesnike koji imaju tu dijagnozu i koje, dakle, liječenje nije pokriveno iz osnovnog zdravstvenog osiguranja. Zatim ćemo raditi nadalje program za branitelje sa područja Zagrebačke županije i liječenje isto tako dobrovoljnih vatrogasaca. Dakle, i branitelji i vatrogasci se liječe medicinskom rehabilitacijom prema programu. Marija Anić-Ladinski htjela je saznati koliko će Zagrebačka županija ove godine uložiti u kapitalnu pomoć jedinicama lokalne samouprave što se tiče komunalne infrastrukture. Koliko je, zanima me, koliko je sredstava za tu namjenu osigurano u proračunu za 2016. godinu? Za koje programe? Da li je objavljen javni natječaj i ako nije, kad će biti? A dakle, ove godine smo za tu namjenu u proračunu osigurali 7 milijuna 300 tisuća kuna. Lani je to bilo 6 milijuna 650, dakle 650 tisuća kuna, ove godine to više. Radi se o programima zbrinjavanja otpada, radi se o programima vodoopskrbe, programima prometne infrastrukture i programu zbrinjavanja otpadnih voda, dakle odvodnja. Natječaj je objavljen neki dan, konkretno 23. ovog mjeseca, dakle prekjučer, i bit će otvoren do krajnjeg utroška sredstava. Bilo je tu još puno pitanja kada će zaživjeti razne zdravstvene, školske i sportske ustanove koje su najavljene u Zagrebačkoj županiji. Od izvješća valja istaknuti smanjenje vatrogasnih intervencija u odnosu na godinu prije od 39%. U nastavku pogledajte. Provjerite koje su sve odluke donešene na 19. sjednici općine Luka, koja ove godine slavi 20. godišnjicu postojanja. Priliku da ugosti dodjelu priznanja za najbolje vozače u Zagrebačkoj županiji u 2015. godini zbog svojih zapaženih rezultata dobio je motokros klub 97 iz Ključa Brdovečkog. Ne, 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 ne
Općina Luka ušla je u jubilarnu godinu svog postojanja. Povodom obljetnice na 19. sjednici općinskog vijeća odabrano je povjerenstvo koje će najzaslužnijima dodijeliti priznanja za izniman doprinos općini u posljednjih 20 godina. Znači 2016. godine, 20 godina postojanja općine i sigurno da za tih 20 godina je bilo zaslužnih ljudi, zaslužnih firmi, pa udruga, tako da ćemo mi sad na toj sjednici svečanoj dodijeliti neka prigodna priznanja. Najbitnija točka dnevnog reda bila je odluka o nerazvrstanim cestama na području općine Luka. Odlučeno je da se sve nerazvrstane ceste na njihovom području stave pod općinsku ingerenciju. Znači, mi smo donesli odluku o nerazvrstanim cestama. Znači, s tom odlukom mi svoje ceste idemo pravno rješavati tako da kroz neki period, normalno ne bo to odmah, sve ceste prebacimo na ime općine. Znači da bude jedan kroz jedan vlasništvo općine. Sad to normalno nije sve, tako da možemo se u budućnosti kandidirati na sredstva europskih fondova. Pa sjednica je prošla ok, eto, mislim, vidi se po donesenim zaključcima i po načinu glasovanja, znači bilo je sve jednoglasno, tako da nema nikakvih problema, svi smo istog razmišljanja bez razlika na stranačku pripadnost, znači svi radimo u istom smjeru i sa istim ciljem. Ne. Problem se pojavio s dimnjakom dječjeg vrtića, pa je trebalo hitno reagirati. Imali smo jednu točku, zahtjev našeg tu koncesionara za vrtić, nešto ima s dimnjakom, a znači to su dosta opasne stvari, djeca su u pitanju, tako da nismo imali tu puno mogućnosti nego to što prije hitnije popraviti da se taj dimnjak usposobi da bojler može normalno raditi. Potvrđene su i odluke s prijašnje sjednice koje se tiču školstva. Znači mi smo na prošloj sjednici donijeli jednu odluku gdje bi pomogli našim roditeljima normalno u mogućnosti koliko bude općina mogla. Probat ćemo sufinancirati nabavku udžbenika, a to bi krenuli od jeseni. Normalno, tu postoje neka isto problemi sa izmjenom udžbenika, mi se čini, koliko sam čuo od ravnateljice, da sljedeće godine se mijenjaju kompletni udžbenici, tako da budemo vidjeli kako bi to nam doneslo budućnost. A prva ona odluka o sufinanciranju školske prehrane, to bi krenuli, ako Bog da, s 1.4. Ako riješimo, znači općina bi sufinancirala sa 3 kune, a roditelji bi ostali 3 kune. S tim da bi se povećalo za 1 kunu cijena obroka. Do sad je 5 kuna bilo. I to bi sigurno poboljšalo kvalitetu, mada i sad evo, od 100 i ne znam, 13 đaka, 106 se hrane u kuhinji, ostali su iz zdravstvenih razloga se ne hrane. Da će ovo biti teška godina za udruge, potvrdio nam je predsjednik FF Vala Mladen Božić. Općine su sredstva do sad dodjeljivala za rad udruge, dok će od sad to raditi po pojedinom programu. Županija je do sad udrugama vraćala 30 do 60% od ukupnih troškova ostvarenog projekta, dok će od sad taj iznos vraćati od onog dijela koji se ne pokrije drugim izvorima sufinanciranja. Onda se ona razlika pokrivala iz općinskih sredstava koja su bila kao kompletno za rad udruge sredstva, ne? A sad to neće biti moguće. Znači, općina je raspisala po novom zakonu natječaj, za svaki program posebno se prijavljuje i onda je, oni daju znači, i sredstva za određeni program. Ta sredstva ja opet znači, navodim u izvješću i onda više ja ne ostvarujem povrat znači, od punog iznosa programa, nego od ostatka. I tako da će tu dolaziti jednostavno do nekog vakuma gdje nećemo više moći pokriti. Recimo, znači ono koliko se sa sponzorima može ta rupa pokrpati, a tu se još treba vidjeti što je sa hladnim pogonom, znači tu treba platiti nekakve režije, treba usluge banke, usluge FINE, tako da ja ne znam evo, kako ćemo uopće i tu godinu preživjeti, ja ne znam za dalje. Aktualni sat donio je raspravu oko nekoliko kritičnih točki u općini koje bi trebalo sanirati, poput mrtvačnice, grobnog puta i divljeg deponija smeća, s čime su se složili svi vijećnici.
Motociklistička zajednica Zagrebačke županije održala je dodjelu priznanja za najbolje vozače Zagrebačke županije. Zbog svojih značajnih rezultata, čast da bude domaćin dodjele nagrada pripala je motokros klubu 97 iz Ključa Brdovečkog. Gledajte, mi nagrade izvlačimo iz državnog prvenstva, zajedno vozimo državno prvenstvo i Zagrebačka županija u okviru Nacionalnog saveza i oni koji su najbolji dobivaju te nagrade. Velik broj vozača je iz Zagrebačke županije, upravo zbog tog pristupa sportu i, ajmo reći, i raširenosti i vjerojatno i svijesti ljudi koji su uključeni u taj segment. I tako da mi imamo ovoga i kategorizirane vozače pri HOO-u koji nastupaju i na europskim prvenstvima, postižu značajne rezultate. Idemo ka tom nastojanju i dalje i upravo zbog toga večeras je i dodijeljeno upravo ovom klubu da i organizira ovu večerašnju manifestaciju, s obzirom da imamo ovoga jako dobre rezultate i steknuto je neko povjerenje u naš rad. Motociklistička zajednica Zagrebačke županije je najveća organizacija nakon Hrvatskog motosaveza u Hrvatskoj, a posebna se pažnja pridaje mladim vozačima. Dosta velik broj klubova, oko 20 klubova i preko 70 vozača. Ono što je značajno za naš ulog u ovom sportu je pažnja i aktivnosti vezane uz mlade vozače, tako da imamo i u našoj županiji jedinu školu motokrosa koja djeluje i na nivou Hrvatske, već 8 godina, koja polučuje dobre rezultate, pa i evo iz naše županije su upravo vozači zapravo najbolje rezultate postižu i na nivou cjelokupne Hrvatske. Iz redova njihovog kluba dolazi nam i najperspektivniji vozač u Zagrebačkoj županiji. Jako sam sretan s time jer postižu svoje dobre rezultate i želim što bolje rezultate postignuti. Ljubav prema motorima naslijedio je u obitelji. Moj tata je vozio motokros, tako sam počeo ja vozim motokros. I gledao sam na YouTube kako ostavi voze i kako sam mi se sviđao i prvi motor mi je tata kupio i počeo voziti. Član kluba je i Matija Kelava, kojemu je uručen pehar za prvaka Hrvatske u MX2 kategoriji do 23 godine. Pa prvak sam u klasi MX2, znači to je klasa do 23 godine na motoru 250 kubika. A sezona je prošla, nisam imao prevelike konkurencije. Bio sam prvi bez previše problema, tako da nije bilo pre teško. Pa osjećam se počašćeno, drago mi je i želio bih se zahvaliti osobama koje su mi to omogućile. Motore je zavolio od malih nogu. Pa krenuo sam se baviti, od malena sam volio tak adrenalinske sportove, pogotovo motore i aute. I tak jednom otac je došao na ideju da nabavi nekakav motor. Počeo sam, upoznao sam trenera Miljenka Pernara i sad surađujemo već 9 godina. 9-10 tak negdje i nadam se da ćemo nastaviti surađivati, da će to tak ići do kraja. Kod ovog izrazito skupog sporta, kao i kod većine u Hrvatskoj, problem su financije. A skup je sport, da, kod nas to nije to, nema ljudi koji bi htjeli ući to. Teško je, nekak borimo se, ali zato radimo da bi se mogli progurati, naći kakvog sponzora, nešto, da bi to bilo malo lakše. Kako bi privukli kojeg sponzora više, ali i vozačima pružili uvjete za što bolji razvoj, želja im je nakon uspješnih rezultata u Hrvatskoj okušati se i u europskoj konkurenciji. To je klub osnovan prije 15 godina u Ključu Brdovečkom. On je i ove godine prvak Hrvatske u seniorskoj klasi gdje se tiče timova. Imamo prvaka Hrvatske u open klasi, to je Matija Kelava koji je već 10 godina je član našeg kluba. Zatim imamo prvaka Hrvatske u 65 klasi, to je klasa junior, Matijo Štrpina, on je inače iz Pule, ali vozi za nas klub već 2 godine i trenira i radi. Od ove godine će se zajedno natjecati u europskom prvenstvu, njihovi planovi idu i dalje. Tako da vrlo smo zadovoljni našim aktivnošću, a to sve govori i naši rezultati koji su evidentirani. Pa želio bih ići malo van Hrvatske, znači po Europi, europska prvenstva, austrijsko, njemačka, Italija i tako.
Veliki broj vozača i zapaženi rezultati jasan su znak da se u motokros školi Motokros kluba 97 kvalitetno radi. Ima u seniorskoj i juniorskoj kategoriji dovoljan broj članova, znači po tri vozača da se mogu bodovati za ekipu tima. Iz tog razloga smo uspjeli na neki način i dohvatiti ove sve priznanja i pobjede u protekloj sezoni. Tako da ukupno ima trenutno registrirano 10 vozača u seniorskoj klasi. Imamo dosta vozača koji su članovi kluba, koji nisu aktivni u nacionalnom savezu, ali su rekreativci i pružaju isto tako dobru suport nama kao klubu i svakom tom potezu i potrebi koja jedan klub mora imati kao podršku. Možda je razlog u tome što se u njihovoj motokros školi radi po posebnom programu. Pokušavamo se bazirati većinom na nekakve po elementima, znači ne radimo sve odjednom nego element po element, onda to tak spajat da bi to na kraju ispalo u biti kak spada. Ako nastave ovako i budu ustrajni, moguće je da se ovi uspjesi pretoče i na europska natjecanja.